Podcast. Podcast. Bog svima, želim vam dobar dan. Moje ime je Ivona Comba i dobrodošli u Topcast koji je danas posvećen jednoj od najvažnijih gospodarskih aktivnosti u Hrvatskoj, a to je turizam. Današnje gošće je Izidora Marković-Vukadin iz Instituta za turizam. Želim vam dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu. Eto, 27. rujan, svjetski dan turizma. Tako. Ove godine slogan je promišljajmo turizam. Pa eto, to upravo i radimo u ovom podcastu. Da, da, vjerujem ovog da svi trebamo promišljati turizam. Zapravo, kada govorimo o tom sloganu i zašto ga je Svjetska turistička organizacija odabrala, prvenstveno zato što turizam nije više nešto što se samo po sebi odvija i ne bi trebali imati takav turizam koji se sam po sebi odvija, već ga i upravljačka strana, sami turisti, lokalna zajednica, svi trebamo promišljati. Što bi to značilo promišljati? Pa promišljati o perspektivama na koji način mogu učiniti taj turizam održivim, na koji način mogu ja doprinijeti da turizam bude kvalitetniji i u konačnici, što mislim da je najbitnije, kako turizam može doprinijeti lokalna zajednica, kako može doprinijeti meni da moj život bude kvalitetniji. Što onda sve Hrvatska mora promisliti za turizam o kojem itekako ovisi? Pa što se tiče ovoga promišljanja turizma Hrvatske, rekla bih da je to jedno dosta opsežno pitanje i opsežno ovoga područje, pri čemu kad govorimo o promišljanju svakako treba u budućnosti staviti naglasak na održivi razvoj turizma. Sad, što bi to bilo održivi razvoj turizma? Pa razvoj turizma koji će nam omogućiti da u budućnosti isto tako koristimo ove resurse koje imamo, posebice prirodne, kulturne, ali i naš identitet za jedno ovoga turističko iskustvo koje će dati jedan doprinos međunarodnoj zajednici kroz ovoga naše djelovanje. Pri čemu bih rekla da kad govorimo o promišljanju turizma Hrvatske, nije dovoljno ga promišljati iz perspektive turizma. Turizam se odvija i u zajednici. Odvija se kroz financijsku politiku, odvija se kroz politiku kao takvu, kroz kulturne aktivnosti. I bitno je zapravo sve te sektore djelatnosti koje na neki način upravljaju i sudjeluju turizmu također uključiti u to promišljanje. Uh-huh. Spomenuli ste održivost, a zapravo održivost je nekako, ta održivost je naglasak u vladinoj strategiji za razvoj turizma do 2030. godine. Što je još uređeno tom strategijom? Pa strategija je zapravo kao strateški dokument nam daje ovoga nekakve osnovne ciljeve koje su zapravo temelj turizma. Kroz tu strategiju svakako veliki je naglasak na prostornu i vremensku disperziju turizma, hoće reći na smanjenje sezonalnosti i na pomicanje zapravo turizma od samog onog uskog priobalnog dijela prema unutrašnjosti na kontinentalni turizam, urbani i tako dalje s jedne strane. I s druge strane ovoga veliki naglasak u strategiji je zapravo i na povećanju udjela hotelskog smještaja u odnosu na ove privatne smještene kapacitete, pri čemu to znači da se očekuje još ovoga određeni broj velikih strateških investicija u posebice, dakle, taj hotelski sektor, i to su neki, samo neki od naglasaka. Naravno, kroz strategiju se isto tako govori o poboljšanju kvalitete života lokalne zajednice, poboljšanje kvalitete radnih mjesta i tako dalje. I sad onda se tu postavlja pitanje. Radna mjesta za koga i kako? Pa rekla bih, kad govorimo o investicijama, odlično je da imamo ovoga nove investicije. Još su poželjnije one takozvane brownfield, gdje imamo već nekakva područja koja su na neki način iskorištena, a sad ih želimo privesti svrsi u turizmu, dakle oplemeniti. To je onaj poželjni model koji bi trebali ovoga naglašavati. Ali svakako je bitno da se upitamo, posebice kad govorimo o velikim novim hotelima i hotelskim kompleksima, za koga? Već sada u Hrvatskoj imamo ogromni manjak, kao što se vidjeli ove godine, radne snage, znači domaće radne snage više nema. Čak nema više ni iz regije toliko, iz BiH, iz Srbije, koji su ovoga prije tradicionalno dolazili ovoga u primorske županije raditi. Sad već počinjemo uvoziti radnike sa Filipina, iz Bangladeša i tako dalje. Ali to opet nije rješenje. Pa nije rješenje, ne, nije dugoročno, jer zapravo za šta će nam onda te investicije ako imamo strane investicije koje zapošljavaju strane radnike. Znači treba jako dobro promišljati gdje imamo još ljudski kapacitet primarno za razvoj ovoga daljnjeg i to kvalitetnog turizma. Još bih rekla, evo baš doznala sam recimo u turističkoj zajednici grada Hvara, promišljaju o tome, pošto su ove godine
godine već imali tako zaposlenike koji niti pričaju hrvatski, niti poznaju sam Hvar. Mm-hmm. Odlučili su napraviti do godine edukacije dok dođu ti strani radnici, da barem se educiraju koje su glavne nekakve znamenitosti baština unutar grada Hvara, mm-hmm. da nauče neke temelje hrvatskog jezika, da mogu se sporazumiti, da dok gost dođe u Hvar, da ima osjećaj da razgovara s osobom koja poznaje tu destinaciju, a ne sad samo nekog koja je došao tu poslužiti piće, to je to. Mm-hmm. Znači, jako je bitno promišljati o tim demografskim ovoga aspektima turizma isto. A što se tiče privatnih apartmana i iznajmljivača, iz godine u godinu sve više i više konstantno raste taj broj apartmana. Kako to regulirati? Treba li uopće regulirati? Pa dobro, znači više od polovice, 60% ovoga svog smještena kapaciteta u Hrvatskoj su zapravo smještaj u domaćinstvu takozvani, pri čemu je ipak bi rekla manji udio tog smještaja u domaćinstvu taj pravi. Smještaj u domaćinstvu znači da vi imate domaćina koji živi u kući gdje vi iznajmljujete apartman. A zapravo su sve to više čisti apartmani gdje uopće nema domaćina, nema ovoga dodjera zapravo, tog domaćinskog dodjera sa gostom. I iz tog smo počeli, zapravo još u Jugoslaviji je počeo taj intenzivan razvoj kroz privatne kapacitete i nekako bih rekla da smo čak i međunarodno prepoznatljivi po tom velikom udjelu. I nije to nužno ovoga loša stvar i trebalo bi ovoga omogućiti dalje da imamo visoku kvalitetu ponude, ali bih rekla da u nekim destinacijama stvarno je došlo vrijeme da kažemo stop, rastu broja novih apartmana, mislim dokle možemo ići. Sve to ovoga, ako gradimo nove apartmane, to uvjetuje da moramo imati puno veće sustave za vodovod, za odvodnju, za energetske sustave. Sve to uzrokuje troškove koje mora platiti lokalna zajednica u konačnici. Dakle, nužno je u destinacijama koje su već sad preopterećene turizmom staviti jednu točku i krenuti ne u rast više broja kapaciteta, nego u njihovu kvalitetu. S druge strane, imamo veliki broj kontinentalnih destinacija koje bi svakako mogli dalje razvijati privatni smještaj, to one visoko kvalitetni, koji će ovoga sam po sebi privlačiti ovoga dolazak u takve krajeve. I da, ja mislim da je to nešto čemu smo prepoznatljivi, da ne trebamo ovoga ukinuti ga na neki način, da me krivo ne shvatite, ali da treba staviti se neka ovoga malo jasnija regulacija, svakako da. Uh-huh. Koliko turizmu općenito pridonosi ideja razvijanja pametnih gradova? Da, pametni gradovi, kao i sve pametno, su ono jedna top tema koja se ovoga voli razgovarati u svim ovoga prilikama. I pametni gradovi svakako imaju svoje velike koristi. Ponajprije kroz zapravo se srž pametnog grada, da imamo velike baze podataka. Uh-huh. Iz tih baza podataka onda na pametni način, to jest utemeljeno podacima, upravljamo sa pojedinim elementima. Bilo je to infrastrukturom, transportom, javnim prijevozom, sa javnim uslugama koje nudimo, pa tako i sa turizmom. Uh-huh. I ovoga, u konačnici sam pametni grad nema fokus turizam. Ali ima tu održivost. Da, pa da ima održivost. I kroz zapravo ulaganja u infrastrukturu, u zapravo energetsku neovisnost i tako dalje, mi poboljšavamo kvalitetu usluga u turizmu istovremeno. Tako da to su dvije povezane stvari koje su primarno usmjerene na lokalnu zajednicu, ali svakako naprijeđuju kvalitetu turističke ponude. A primjer dobre prakse upravljanja pametnim gradom? Pa Beč. On je već 10 godina za redom dobio ovoga nagradu za najbolji pametni grad ovoga Europe ili svijeta, mislim da je Europa, ali u svakom slučaju nije nam daleko taj primjer i možemo, ono, zapravo oni imaju odlične sustave javnog prijevoza, gdje kod njih oni nisu grad biciklista, ali su grad javnog prijevoza i taj sustav javnog prijevoza zahvaljuje upravo tim velikim bazama podataka svoju učinkovitost, koja se isto tako i koristi onda u turizmu. U Beču je puno komotnije turistu koristiti javni prijevoz nego osobni automobil. Zašto? Zato što je odlično funkcionira. Pametnog grada u Beču je, primjerice, u samom centru grada se nalazi spalionica otpada, koja je ovoga arhitektonski zanimljiva s jedne strane, ali zanimljiva zbog svojih procesa. Ta spalionica otpada u samom gradu zapravo je energana, proizvodi energiju i može se turistički obići, može se zapravo vidjeti nekakav primjer kako od otpada dolazimo do korisne energije i iz toga učiti zapravo i o svom ponašanju, svom modeliranju zapravo vezano prema postupanju sa otpadom. I sad smo stigli do našeg nebrušenog dijamanta punog potencijala, a to je Zagreb. Da. Moramo uzeti u obzir sve što je pogodilo naš grad. Kako te situacije utječu na turizam?
Pa svakako su Zagreb potresao potres, potresao ga je COVID, potresla ga je zapravo i brojne druge situacije, napuštanje gradske jezgre koje sve očitije u velikom broju napuštenih izloga koje nažalost možemo vidjeti, a koje je istovremeno turistički najatraktivnija. I Zagreb ovoga, kao što ste rekli, je nebrušeni dijamant, ima velike potencijale od gornjeg grada koji je počeo malo živjeti kroz manifestacije. I baš manifestacije su nešto što bi istaknula kao najbolji element turističke ponude grada Zagreba. Raznolike su, održavaju se u različitim dijelovima godine, u različitim dijelovima godine i privlače turiste, ali još isto tako imaju veliku ulogu u oplemenjivanju sadržaja za lokalnu zajednicu. A s druge strane, Zagrebu, znači imamo tu jednu oronulost centra grada koja je još sad postalo čitije sa potresom i zapravo sanacija samog urbanog okruženja je itekako bitna za odvijanje održivog turizma, ali isto tako u turisti u gradu Zagrebu nažalost borave kratko, svega dan do dva, to jest noćenja se ovoga tako odvijaju, a to je zato što nije dovoljno povezan Zagreb sa svojim okruženjem koje nudi isto tako dovoljno nekakvih zanimljivih sadržaja koje bi se mogli posjetiti, a gdje bi ishodište moglo biti Zagreb. Različite tematske itinereri koji mogu biti povezani, ne znam, sa vinom, pa onda imamo tu područje Samobora, Pleševice koje se može povezati, ali i sjevernije prema Zagorju i Međimurju, pa onda teme zaštićenih prirodnih baštine gdje se može povezati Zagreb sa Lonskim poljem, sa ovoga Mokrim poljem i sa tim svim brojnim zaštićenim područjima i samo Medvednicom koje se nalaze. Dakle, ono što je nužno za Zagreb je kreiranje tematskih itinerera temeljem kojeg ćemo onda ovoga zadržati turista duže u Zagrebu, povećati potrošnju u konačnici i imati jedan održiviji turizam. Kad govorimo o tehnološkim i zelenim inovacijama, što bi mogli primijeniti u Zagrebu i na što bi trebalo staviti naglasak? Da, pa Zagreb isto ima ovoga svoju strategiju za pametni grad, imaju, čak postoji stranica ovoga Smart City Hub, tako nešto se ovoga zove, gdje su prezentirana neka od tih ovoga pametnih rješenja, ima tipa karta investicija, ima karta ovoga potrošnje energije po Zagrebu, znači može se dosta toga vidjeti. Ali ja mislim da većina ljudi ni ne zna za to, niti zna koja bi bila korist da uopće razmatranja tih informacija koje ovoga dobivaju. Tako da grad Zagreb ide u nekakvim svojim malim koracima prema tehnološkim inovacijama i spajanju uz pametni grad. No ono što ja mislim da je još bitnije za sam grad i za kvalitetu življenja u gradu, a i u konačnici turizam, jest ozelenjivanje. Znači da na stranu tehnološka rješenja uvijek se pokazuje da ova prirodna rješenja u smislu sadnje novih drvoreda, povećanje zapravo zelenih površina i to ima pozitivan učinak isto tako na sam grad kroz smanjenje recimo temperatura tokom ljeta u gradu i time ugodniji boravak. Povećanje rekreacijskih površina za turiste i za lokalnu zajednicu. I svakako mislim da bi Zagreb ovoga se treba fokusirati na te ovoga različite aspekte ozelenjivanja, što je nešto i sad krenulo, da pače ovoga postoje pozitivni pomaci i pokušati se profilirati kao grad urbana destinacija zaštićenih prirodnih područja. Mi imamo u samom gradu Maksimir koje je zapravo zaštićeno područje. Imamo jezera na Rakitje i tako dalje, Medvednicu koja se spaja sa gradom. Sve to nekakve su prednosti koje brojni veliki gradovi nemaju i trebaju se moći turistički iskoristiti. I gdje vi vidite Zagreb za 10 godina u tom turističkom smislu? Vidim ga kao ne nebrušeni, nego pravi dijamant turističke ponude Europe. Pri čemu Zagreb i je često isticana kao nekakva lijepa, zanimljiva city break destinacija. Za to da i dalje u tome ovoga smjeru nastavimo je nužno povezivanje Zagreba sa dobrim avionskim linijama, sa velikim svjetskim i europskim hubovima s koje će se moći brzo i bezbolno doći ovoga do Zagreba i nuditi onda ovoga tokom cijele godine turističke proizvode. I rekla bih da će i Zagreb i dalje ostati grad bogat manifestacijama, ali isto tako grad koji se nadam za 10 godina će biti obnovljen, bogat svojom kulturnom baštinom koja će se biti prezentirana na jedan lijep inovativni način. Hvala vam što ste nam stigli u Topcast. Nema na čemu, hvala vam na pozivu. Top Podcast. Top Podcast.